Dobar dan i dobrodošli na Zanzibar. Zanzibar je država koja se nalazi u Indijskom oceanu i dio je Tanzanije, iako žele imati svoju neovisnost. Ima 55 milijuna stanovnika, priča se swahili jezik i glavna valuta je šiling. Tako da šiling je stvarno loše stojeća valuta, tako da kad dođete ovdje i provjerite novce biti ćete doslovno milijunaši. Ovdje sam sa Manga Trip agencijom, prvi put sam s njima i baš se veselim da vidim kako će to sve izgledati. Trenutno se nalazimo u hotelu koji je stvarno prekrasan, nalazi se u centru Stone Towna, glavnog grada, a svaki dan ćemo ići i na izlete, tako da ćemo biti zapravo oba otoka koja su glavna otoka i nekoliko malih otoka koji se nalaze oko Zanzibara. Vesele me većina otoka, a pogotovo se veselim premještaju kasnije na Kenva Beach. Druge fun faktove o Zanzibaru možete saznati u nastavi. Ovo tu iza mene je trg gdje se okuplja ekipa i to uglavnom samo muškarci i gdje gledaju tekme, najviše gledaju englesku ligu i obožavaju gledati derbije. Također nikad nema žena ovdje, to samo muški se okupljaju i igraju svoju poznatu društvenu igru, a stranci naravno mogu doći i žene i muški s njima i obožavaju pričati sa strancima, tako da ako dođete možete upasti s njima u konverzaciju i saznati puno o njihovoj kulturi. Imaju samo taj jedan televizor na kojem gledaju zato što nema puno ljudi televizora i onda se skupe tako da skupo gledaju. Ovo tu je drvo života ili baobab od kojega se rade mali plodovi koje on daje. Gledaju kao male bakune i bogate su vitaminima C, D, svim vitaminima mogućim, više nego bilo koje druge voćke koje poznajemo. Ovo iza mene je slave market bivši. Ovdje su najviše Arapi dovodili robove iz istočnog dijela Afrike i na Zanzibaru su ih prodavali. Nakon što bi prošli 4 selekcije preživljavanja ili umiranja, u tim selekcijama došli bi do ovdje. Ovdje je bila finalna točka. Vezali bi ih za neko drvo, bičevali i oni koji bi najmanje plakali bi bili prodavani za najvišu cijenu i tu se održavala aukcija. Kasnije su ti robovi najviše iz ovog predjela išli u engleske kolonije i Englezi su ih i sami uzimali, a na kraju je Livingstone ukinuo ropstvo. Ovdje se može doći vidjeti te prostorije gdje su ih držali, kako su izgledali ti uvjeti, stvarno grozno, ali mislim da treba to otići vidjeti. Ovo tu je samo jedna od mnogobrojnih galerija slika koje rade mladi umjetnici sa Zanzibara. Oni ujedno žive u toj kući i počeli su raditi tu naivu sami od sebe. Oni nisu neki obrazovani umjetnici, a stvarno ima jako puno slika i sve je to uvijek priroda i motivi Afrike, Kilimanjaro i slično. Nalazimo se sada na plaži s koje idemo na Blue Safari. Ovdje su brodići drveni s kojima idemo. Dali su nam također maske i peraje. Vrijeme nije neko posebno, ali nadam se da će se uskoro razvedriti.
smo na jednom otoku na kojem se nalazi puno trgovina s različitim stvarima od ovih pareja. Ovaj sam si ja uzela, predobar mi je. Stvari koje one rade, tipa perlice, narukvice i druge stvari poput slika. Kao što vidite, ovo je izložba na plaži. Meni se osobno tu sviđa barem 3 slike i sve bi ih kupila, ali ne znam kako da ih prenesem doma. Ovdje smo imali i organizirani ručak, jeli smo hrpu toga, između ostalog jastoga, rakove, kozice, hobotnice, king's fish i stvarno smo se prejeli, hrana je bila predobra. A sa sobom imam njihovo poznato pivo Kilimanjaro. Nismo imali baš previše sreće sa vremenom, kao što vidite ja sam u Šuškovcu, kiša lije gotovo cijeli dan. Išli smo u Jozani šumu koja je poznata po tome što se u njoj nalaze crveni majmuni. Nakon šume otišli smo na plažu, kitesurf plažu, gdje je također bilo malo loše vrijeme, ali voda je bila pretopla i to je bilo savršeno za kupanje, iako je vani puhao vjetar, tako da zapravo se dosta ljudi nije kupalo, uključujući i mene, ali su imali super burgere na plaži, tako da sam se dobro najela. Danas se nalazimo na plantaži začina gdje gledamo razne vrste začina, između ostalog vidjeli smo, zaboravila sam kako se zove, od tog ploda nastaje ruž za usne i to narančaste boje, jako je fora i naravno prirodno. I sada smo vidjeli kako izgleda drvo papra i mali plodovi papra. Jako je fora zato što vodič nas tjera da sami pogodimo o čemu se radi. Trenutno se nalažemo na plaži. Ovo tu je Nina, poznati fotograf iz Beograda. I ovo je najpoznatiji švedski nano-influencer. Ja. I sada ću vam pokazati Masai pleme. Tell me, my friend, what do you do? What do you do for a living? What do you do For a living? You're living? What's your job? This, you give me of the money. Okay? I am working. Trenutno se nalazimo ispred jedne škole u Stone Townu, to je ovo tu iza mene, i gdje je cijela grupa došla, gdje ćemo djeci pokloniti bojice, bombone, bojanke, igračke i druge stvari koje smo pripremili. To su organizirali Manga Trip poslije škole, to je sve dogovoreno i unaprijed smo znali da im trebamo donijeti te stvari, tako da baš se veselim da učinimo neko dobro djelo.
došli u hotel Hyatt gdje se nalazimo na njihovoj terasi pored bazena. Terasa je stvarno prekrasna, tako da preporučam svima da dođe tu na piće. Najljepše je na večer onako zalazak sunca, kokteli, napravit ćete sigurno super fotke i uživati u lijepom ponudu. Došli smo na Prison Island gdje se nalaze velike kornjače koje su došle sa Sejšela, zapravo poklonili su ih Britanci. U cijelom parku imamo hrpetine kornjača i kao što vidite svi se slikaju s njima i jako su slatke. Brže su nego što sam očekivala i možete ih hraniti, maziti, što god hoćete, osim jahati. Jahati ih ne smijete. Kao što sam već rekla dok smo gledali kornjače, nalazimo se na Prison Islandu, čije ime zapravo Canggu Island. I zašto se zove tako? Zato što je prvo dizajniran da bi bio zatvor i ovo tu bi bile sve ćelije. Ali nikad nije upotrebljavan u tu svrhu, nego je koristio kao karantena od plućne kuge kada bi se britanski mornari vojnici vraćali iz indijskih zemalja. Tu bi proveli neko određeno vrijeme, doktori bi ih ispitali i onda bi im dopustili da plove nazad za Veliku Britaniju. Prebacili smo se iz Stone Towna u Kenva Beach resort koji se zove Kenva Rocks i trenutno se tu nalazimo već 2 dana i toliko je mirno i uživanje da mi se uopće nisam imala snage uopće snimati koliko je bilo dobro. Tako da evo, danas se javim prije doručka i pokazat ću vam kako izgleda resort. Ovo iza mene su kućice, ima ih puno i sve imaju svoje bazene. A moja kućica je iza, a još imaju i normalne sobe. Tako da stvarno ovisi što dobijete. Još uvijek smo na Kenva plaži, tu uživamo u resortu, na moru. Prekrasno nam je vrijeme, sunčano je, pjesak uopće ne grije, more je savršene temperature. Definitivno nezaboravno iskustvo. A sada slijede neke male instrukcije iz Swahili jezika. Prva riječ koju morate znati je Jambo, što znači dobar dan. Druga je Asante, što je hvala. Treća je Hakuna Matata, što znači nema problema. I oni se tu vode Hakuna Matata životom, motom, lifestylom, tako da je sve njima Hakuna Matata. Rafiki je prijatelju, a Kaka je brate, tako da obično se zahvaljujem sa Asante Rafiki ili Asante Kaka.